besplatne instrukcije iz matematike, potpuno rješeni zadaci po školskoj zbirci, autori Daki lezović izdavač Elementa. Poglavlje 2.3, zadatak 9 pod 2. Još uvijek radimo rastavljanje na faktore. I sada se prvi puta susrećemo sa tročlanim izrazom, dakle ovo nam je. Prvi član, ovo nam je drugi član i ovo nam je treći član. Članove razdvaju znak plus ili minus, dakle da je tu pisalo plus ili minus. Dobro, ovdje je zamka, ovo se može računat kao da je treći član pa četvrti član, a možemo ga, mi ćemo ga ovaj put tretirati kao da je to treći član. Idemo sad to pokazati kako se to radi. a minus 1 prepišemo puta a na kvadrat plus 2 puta a puta a minus 1. I plus 1 puta a minus 1, evo ga, opet onaj famosni 1, dakle neki izraz, znači x je 1 puta X, pa iz te varijante se može primijeniti i na ovoj varijanti. Znači A minus 1 je u stvari 1 puta A minus 1. Eto i sad smo dobili opet vidljiv zajednički član. Dakle, u prvom članu, u drugom članu i u trećem članu je zajednički faktor A minus 1. Pa ćemo njega izlučiti ispred zagrade. I od prvog člana je ostalo a na kvadrat. Od drugog člana je ostalo plus 2a i od trećeg je ostalo plus 1. Pažnja. Jako puno grešaka se dešava na ovom mjestu, jer ako se ne napiše ovaj 1 puta a minus 1, i ako to nemate u glavi ili ne znate da se to dešava, uglavnom, svi koji greše napišu a na kvadrat plus 2a i od ovog trećeg nije ostalo ništa. E, to je krivo, jer ako ovdje imamo tri člana, kad izlučimo zajednički faktor, u ovoj zagradi mora opet ostati tri člana. Dalje je to relativno jednostavno za riješiti, jer je ovdje a minus 1 je, se samo prepiše, a ovo tu je kvadrat zbroja. Dakle, a na kvadrat plus 2a plus 1 je u stvari a na kvadrat plus 2 puta a puta 1 i plus 1 na kvadrat, a to je u stvari a plus 1 sve skupa na kvadrat. Dakle, kvadrat zbroja a plus 1 na kvadrat. Evo ga, i to je taj rastav koji smo tražili. Na ovom mjestu su, po, može se postavljati razni što se i može se pisati minus a plus 1 i tak dalje i tak bliže. To je to, ali to smo već objasnili u prethodnim video uracima. Još puno zadataka na ovu temu algebarskih izraza i algebarskih razlomaka kao i potencija naći ćete na našoj web stranici i u našoj zbirci potpuno rješenih zadataka.